Danas razgovaramo o Ustavnom sudu Republike Hrvatske, o ustavnostima i neustavnostima kojima svjedočimo, o adekvatnim ili neadekvatnim reakcijama kako ustavnih sudaca, tako i onih koji ih biraju. Gost Ideja HR je profesor Aleksandar Maršavelski, profesor Pravnog fakulteta u Zagrebu, stručnjak za Ustav i jedan od kandidata za ustavne suce na prošlim izborima. Gospodine Maršavelski, dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i zahvaljujem na pozivu. Krenimo od najaktualnije teme, a to je nešto što nam je u punoj snazi donijelo ovo ljeto, ali se zapravo zadnjih godina ponovno intenzivno aktualiziralo u javnosti, a to je pitanje ustavnosti ili neustavnosti ustaškog pozdrava Za dom spremni. Postoji li uopće po vama to pitanje? Pa to je svakako jedno pitanje važno, problematično sada očigledno s obzirom na ova događanja. Ali s druge strane treba reći da Ustavni sud ima kategorički stav prema tom pozdravu, barem do sada, vidjet ćemo u buduće. Naime, sve odluke do sad Ustavnog suda su bile u tom pogledu, znači da nitko nema pravo koristiti taj pozdrav, čak ni u nekim iznimnim situacijama. Imali smo i Šimunića kao jednog poznatog nogometaša koji je pozvao, izrekao za dom, uzvratili su ljudi spremni i Ustavni sud je tu utvrđivao i čak i taj povijesni kontekst tog pozdrava gdje je utvrđeno da on uopće nije stari hrvatski pozdrav. O tome zapravo i postoji i suglasnost svih naših povjesničara i naravno i stranih. Ali vidimo da postoje određeni problemi u praksi. Odakle ti problemi ako imamo stav Ustavnog suda kao neke zadnje instance u toj temi koja je po vama neupitna? Pa problem je taj što je zadnja instanca Visoki kazneni sud ovdje. To su postupci koji uglavnom vodi policija, a ne pojedinci. I tu se događa to da zapravo vi imate jednu rupu, prazninu, da se ne možete obratiti Ustavnom sudu u tim postupcima. Tko bi se morao ili mogao uopće u tim postupcima obratiti? Zapravo postoji jedna opcija, prvo da razjasnimo, i koja je i korištena u predmetu bojne čavoglave Marka Perkovića, gdje je podnesena jedna inicijativa gdje su određene udruge zapravo tražile da Državno odvjetništvo podnese zahtjev za zaštitu zakonitosti Vrhovnom sudu, međutim tada to Državno odvjetništvo nije učinilo. Sada je opet prilika da ponovo, s obzirom na ove dvije recentne odluke Visokog kaznenog suda, to ponovo učini, što bi imalo značaj za buduću praksu, jer Vrhovni sud ima zadaću po Ustavu ujednačavanja sudske prakse i onda bismo vidjeli i taj njegov stav, jer Vrhovni sud nije imao ni prilike nikad se očitovati o tome. Govorimo onda u tom konkretnom primjeru, samo sekundu da vas zadržim, govorimo onda zapravo o jednom ozbiljnom propustu Državnog odvjetništva koje nije iskoristilo taj alat prvi put kad se susrelo s time. Pa da, zato što tu Državno odvjetništvo je moglo zatražiti to pa da se upravo to razjasni. Ne znači da Državno odvjetništvo tu sad zauzima neki stav ili to, ali očito postoji problem i onda bi to bilo dobro da Državno odvjetništvo traži onda barem od Vrhovnog suda. Ali da kažem ovaj dio što je zapravo bilo pitanje vezano za Ustavni sud, znači jedna mogućnost je da žrtve, zapravo, odnosno obitelji žrtava koje su stradale u Drugom svjetskom ratu, recimo u ustaškim logorima, da se obrate zapravo u Ustavnom sudu, da će zapravo da sudjeluju prvo u tim postupcima prekršajnim i onda ako su oni sudjelovali, onda imaju oni mogućnost, s obzirom da su sudjelovali u tom postupku kao oštećenici, onda bi oni imali pravo zapravo se obratiti Ustavnom sudu i kasnije i Europskom sudu za ljudska prava u slučaju da Ustavni sud recimo promijeni svoju praksu, jer i u predmetu Šimunić je odlučivao Europski sud za ljudska prava na način da je odbacio njegov zahtjev iz razloga što je utvrđeno da je taj pozdrav zapravo izraz rasne, vjerske ili nacionalne mržnje i kao takav ne može biti pokriven slobodom govora, odnosno slobodom izražavanja. Sad, moje mišljenje inače je da korištenje pozdrava Za dom spremni u nekim situacijama ne mora biti
izraz nacionalne, vjerske ili rasne mržnje. I građani koji, ne znam, idu na Thompsonove koncerte ili komemoriraju HOS-ove branitelje, ne znači da oni kada izriču za dom spremni da time zapravo izražavaju mržnju. Ja vjerujem da oni primarno izražavaju nekakvo domoljublje. Međutim, činjenica je da su oni svjesni da time izražavaju nesnošljivost prema pripadnicima određenih, recimo, manjinskih skupina i općenito prema žrtvama zapravo NDH u Drugom svjetskom ratu, i to je zapravo ono što čini taj pozdrav protuustavnim. Naime, članak 39 Ustava kaže da je zabranjeno i kažnjivo, znači, poticanje ili pozivanje na rat, mržnju na osnovi nacionalne, vjerske, rasne osnove ili bilo koji oblik nesnošljivosti. Znači, tu imamo dva pojma, znači mržnju, a imamo i bilo koji oblik nesnošljivosti, i moj stav je da zapravo tu Ustav prilično jasan, da kaže da ako se nekakvim pozdravom ili bilo čime potiče na nesnošljivost, da je to zabranjeno i kažnjivo. To piše po slovu Ustava i to je konkretizirano zapravo u Zakonu o prekršajima protiv javnog reda i mira, koji je jedna stara odredba, to je već 50 godina stari zakon, i koji se tumači s obzirom na neke promjene u cijelom društvu i tako dalje, ali ima ipak jednu konzistentnu praksu kažnjavanja ovog nacističkih, fašističkih, ustaških, četničkih, velikosrpskih sadržaja. I pored toga što bi bilo dobro da to i izričito propišemo, ja mislim da smo mi, tumačeći zapravo taj zakon u kontekstu ustavne odredbe, prilično jasno zapravo sankcionirali svaki oblik nesnošljivosti, a to obuhvaća i taj ustaški poklič. Ali u praksi mi sad imamo situaciju za koju, čini mi se, je barem dijelom odgovorna i ona odluka o dvostrukoj konotaciji, gdje mi se čini da nam zdrav razum nalaže da se taj ustaški pozdrav izvikuje u nekom kontekstu barem pokušaja relativizacije NDH, a onda u slučaju da se akteri tog događaja nađu pred sudom, se tvrdi da se zapravo prisjećalo vojnika HOS-a u Domovinskom ratu. Da, to je, znači, imamo dvije iznimke koje su prekršajni sudovi zapravo razvili. Jednu iznimkom su se oni oslanjali, ali pogrešno, na stav Vijeća za suočavanje s prošlošću, na njihov dokument dijaloga, gdje je to vijeće reklo da za dom spremni je prima facie obilježje mržnje uz bok Heil Hitler, kukastom križu i drugim tim nacističkim i fašističkim sadržajima. S time da su rekli, ukoliko se smatra da bi trebalo predvidjeti nekakvu iznimku, da se to može učiniti u propisima o pravima hrvatskih branitelja, i to samo u pogledu zapravo jedinica koje su djelovale, vojnih jedinica Hrvatske vojske koje su djelovali po tim obilježjima, i tu misle samo na HOS zapravo. S time da treba reći upravo i u pogledu toga da je HOS koristio ta obilježja i pozdrave praktično, da tako kažem, legalno samo do integracije u Hrvatsku vojsku. Znači, njima su ta obilježja skidana kad su oni se integrirali u Hrvatsku vojsku. To što su neki i dalje na svoju ruku stavljali ponovo za dom spremni, ali bilo je tu svega, i ustaškog, i ne znam, mislim, činjenica da je HOS bio inicijalno zapravo vojna jedinica Hrvatske stranke prava. U to vrijeme su oni otvoreno propagirali zapravo jednu novu NDH. Ante Pavelića su vješali na svojim stranačkim prostorijama, Francetića i druge, pa ih jedna HOS-ova jedinica je zapravo nazvana po Rafaelu Vitezu Bobanu, znači ta 9. bojna, i sada mi ne možemo to sve legalizirati i reći to je sad dio Domovinskog rata. To bi bilo neprihvatljivo, i ja imam kontakte s nekim hrvatskim braniteljima kojima i ta cijela situacija oko HOS-a pomalo bizarna, pogotovo što je zapravo najistaknutija osoba čovjek koji izgleda kao Hitler. Mislim, treba to reći, ne? I onda se na neki način branitelje sada povezuje sa tom pričom, što niti
niti je tako, a nije niti po hrvatskom ustavu, zato što je hrvatski ustav u preambuli izričito rekao da znači je Hrvatska osnovana nasuprot NDH, znači na osnovima ZAVNOH-a, dakle na osnovima antifašizma i doista da to nije ušlo na taj način u Ustav i da tadašnja vlast kada se Hrvatska stvarala je otvoreno stavljala u dokumente ili u službene vojsku i tako dalje, nekakve NDH obilježja, to bi dovelo do toga da Hrvatska vjerojatno ne bi ni bila priznata, jer moderna Europa nikad ne bi priznala jednu državu koja bi se smatrala slijednicom jedne fašističke države. Jel? Imamo sada šizofrenu situaciju, dakle vi inzistirate na tome da je Ustavni sud jasan, međutim... Ne da inzistiram, to je tako. On je sam još u priopćenjima to rekao. Međutim, Visoki prekršajni sud se postavio kako se postavio. Da. Kako sada pravno riješiti situaciju i raščistiti? Je li to uopće moguće? Pa, jedan je ovaj put koji sam rekao, dakle da žrtve, potomci žrtava na neki način sudjeluju u tim postupcima i onda da se na kraju obrate Ustavnom sudu, pa ako treba i Europskom sudu za ljudska prava. Druga mogućnost je da se to izričito regulira bez ikakvih iznimki, da imamo uz bok, znači kako što je i to je i Vijeće za suočavanje s prošlošću navelo, znači i u nacističke, fašističke, ustaške, velikosrpske i četničke. Odnosno razdvojiti veterane koji su u Domovinski rat krenuli u jedinicama HOS-a, razdvojiti njih i njihovo komemoriranje od ustaškog pozdrava. Da. Znači, taj pozdrav ne može biti dio toga. Znači, mogu normalno sve službene pjesme i tako dalje, himne, to sve normalno, naravno, ali kakav, mislim, Za dom spremni ne može biti dio, jer to ni tada nije bilo dio, znači službeni vojske, iako neki pokušavaju to sada reći da je navodno njima nešto tu bilo odobreno, međutim nema takvog dokumenta. Evo ja sam stvarno tražio. Što više sam našao zapravo da predsjednik Tuđman nikada nije dozvolio HOS-ovim udrugama da se registriraju sa tim pozdravom. Dakle, do svoje smrti on nije dozvoljavao to jer je znao zapravo da bi to ugrozilo Republiku Hrvatsku i njezinu međunarodnu poziciju i u takvim osjetljivim trenucima i osim toga to je bio i njegov stav. Evo sada su izašli nekakvi njegovi raniji tekstovi oko NDH gdje je ipak i jasan njegov stav da je to jedna zločinačka tvorevina i da ne bi se trebalo Hrvatsku nikako vezati uz to. Neki smatraju da se ovo pitanje treba riješiti u domeni politike. Ako vi sad spominjete kako se Tuđman u svoje vrijeme postavljao prema onima koji su pokušavali koketirati s ustaštvom, je li onda ova situacija i odraz političke slabosti aktualne vlasti? Ili političke neodgovornosti? Pa dobro, sad mislim, to je, nažalost, mislim, političari uvijek gledaju nekakav stav javnosti i tako dalje. Kod nas je problem, nažalost, da nastava povijesti u školama nije adekvatno ne pokriva Drugi svjetski rat u pogledu onoga što se događalo na prostoru Hrvatske. U to vrijeme trebalo bi puno više o tome govoriti. To je bio problem inače i Jugoslavije, gdje se isto nije nekako se htjelo zataškati zapravo to da ne bi bilo tih međuetničkih tenzija i onda je to jedna priča koja se dugo zapravo zataškava i ljudi u stvari nisu ni svjesni šta se događalo, a činjenica je zapravo da pod pozdravom Za dom spremni ubijeno u logorima, ustaškim logorima preko 100.000 ljudi. Znači imamo Jasenovac u kojem je, to su sad minimalne brojke, znači najmanje 83.000 ljudi, imamo u Staroj Gradiški najmanje 12.000, u Jadovnu najmanje 10 i onda još drugi logori i to je sve skupa se kreće od 100, neki kažu i do 200.000, ali evo ako uzmemo samo minimalno brojke, to su peteroznamenkaste broj nevinih žrtava, znači to nisu ljudi koji su ubijeni u borbi i njih je još bilo, znači oni koji su se borili protiv tog režima na strani saveznika, zapravo cijeli svijet se borio, htio osloboditi tog nacizma i sada mi zapravo raspravljamo o tome da je zapravo jedna jedinica
koristila ipak ta obilježja tog zločinačkog režima i sada zbog toga što su neki ljudi poginuli pod tim obilježjem, iako to nije bilo službeno, mi sada želimo ipak ići njima na ruku. Mislim da to nije u redu. Niti je većina hrvatskih branitelja koristilo ta obilježja, mnogi su bili protiv toga i bili su i ranije, i recimo Janko Bobetko, on je se borio u Drugom svjetskom ratu, jel tako? Tako da mislim da je to pogrešan definitivno put i narušava ugled Republike Hrvatske. Mi smo vidjeli reakcije na Thompsonov koncert, dakle u medijima, svih svjetskih medija koji su sudili to kao jedan fašistički događaj. Ja ne mislim da je to bio fašistički događaj, ali je činjenica da se jedan fašistički pozdrav tamo dogodio i to treba sankcionirati. S time da treba i reći da mi imamo jedan blaži pristup, recimo naši građani u dijaspori koji žive u Austriji, koji su došli na koncert, su tamo kazneno procesuirani. Mi nemamo taj pristup, mi imamo ovaj prekršajni pristup, znači to je jedan blaži put, to je jedan srednji put. Znači oni u Austriji, u Njemačkoj puno gore zapravo prolaze, mogu dobiti zatvorske kazne i tako dalje. Kod nas su to uglavnom dakle te novčane kazne i to je jedan blaži put, ne ulaze u kaznenu evidenciju, dosije i tako dalje. Znači to je jedan blaži put kažnjavanja nečeg što je doista društveno nepoželjno. Razni su se javili u obranu tog pozdrava. Jedan od njih je Neven Sesardić koji je objavio čitav tekst kojim želi dokazati da ustaški pozdrav nije neustavan. Kako vama djeluju recimo ti argumenti? Da, ja sam pročitao taj tekst. Ja želim reći da je meni drago da ljudi koji nisu pravnici diskutiraju, jer to je doista uvijek jedan širi dio društvenog problema. Međutim, mislim da je gospodin Sesardić zapravo pogriješio u smislu da se nije dovoljno informirao. Znači, on je rekao da Ustavni sud samo ima 2 odluke, od čega jedna uopće se ne bavi pozdravom Za dom spremni, i on je spomenuo odluku u predmetu Šimunić i odluku u predmetu ulice 10. travnja, gdje je Ustavni sud zapravo odlučio o imenovanju lokalne ulice po danu osnivanja NDH, koja je zapravo ima izravnu važnost za pozdrav Za dom spremni iz razloga što korištenje bilo kakvih NDH obilježja, znakova, pozdrava i tako dalje ima zapravo narušava taj hrvatski ustavni identitet. Znači ta odluka je vrlo važna jer ona govori o hrvatskom ustavnom identitetu koji nema sljedništvo iz NDH nikakvo, dapače nasuprot NDH je Hrvatska osnovana u tim granicama u kojima je danas, jel tako? I to je zapravo nešto što je problematično, što se danas u javnom prostoru pokušava stvoriti dojam da je Hrvatska zapravo nastala dijelom iz NDH, dijelom iz Socijalističke Republike Hrvatske, dijelom iz Domovinskog rata. To nije tako. NDH doista ništa nije. Znači ona je bila, uvijek mi govorimo i službeno je, znači da je Hrvatska pobijedila u Drugom svjetskom ratu jer se pridružila saveznicima, jel tako? Znači to je zapravo službeno. Ovako bismo se predstavljali kao gubitnici, ali to je čak manje sad bitno. Znači, ključno je da odluka 10. travnja ima veze sa tim pozdravom, ali ono što je prešutio ili naprosto ne zna gospodin Sesardić je da su bile još barem 2 odluke o pozdravu Za dom spremni. Jedna je u predmetu Josipa Miljaka, koji je iz Hrvatske čiste stranke prava organizirao jedan skup u kojem je rekao u jednom trenutku Bog i Hrvati za dom, i onda su ovi odvratili spremni. I on je osuđen, obratio se i na Visokom prekršajnom sudu i Ustavnom sudu, i svi su rekli da je to znači opravdana osuda, znači i kazna za takav jedan pozdrav. I isto tako imamo još predmet Gorana Hajdukovića, jednog zatvorenika koji je pisao zapravo svojoj djeci iz zatvora, gdje je na kraju završio to pismo sa pozdravom Za dom spremni, i zatvor je onemogućio slanje te pošiljke jer zatvor ima pravo kontrolirati pisma
zatvorenika iz razloga što se radi o neustavnom zabranjenom pozdravu i Ustavni sud je rekao da je to bilo jedno razmjerno ograničenje njegovog prava na slobodu razmjene tih pisama i komunikaciju i tako da imamo zapravo 4 doista odluke vrlo važne i osim toga što je najvažnije i kad je bilo ono znači taj stav Visokog prekršajnog suda o Bojnića Voglave, Ustavni sud, s obzirom da nije imao nadležnost da rješava o tom predmetu, je izdao priopćenje gdje je rekao da u svojim odlukama jasno rekao da taj pozdrav nije u skladu s hrvatskim Ustavom. Je li Ustavni sud trebao sada ponovno uključiti se u javni prostor u onim okvirima u kojima to može, možda novim priopćenjem, kako bi dokinuo tu situaciju u kojoj svatko kreativno tumači neusklađenost različitih instanci sudske vlasti plus kreativno tumačenje pozicije Ustavnog suda plus kreativno korištenje onog zaključka o dvostrukoj konotaciji ili već kako ćemo ga nazvati Povjerenstva za suočavanje s prošlošću? Ja mislim da je doista da je to dobra ideja zapravo da bi Ustavni sud upravo zbog tih poteškoća da dobije u nadležnost, a vidi se jedan problem gdje jedan sud postupa protivno Ustavu, Visoki prekršajni, onda ga slijede i ovi niži sudovi i tu bi zapravo Ustavni sud jednim priopćenjem ponovo mogao na neki način utjecati, mada vidimo kad se dogodilo ono priopćenje nakon Bojnića Voglave da to nije imalo daljnji novi utjecaj na prekršajnu praksu. Jel? To može više možda pokazati njegov stav možda prema političarima da ne idu sa nekakvim prijedlozima koji bi bili problematični vezano za taj pozdrav, ali drugo što se tiče same prekršajne prakse, nažalost vidimo da prekršajni sudovi to ne slijede i to nije dobro. Znači, Visoki prekršajni sud bi trebao uskladiti tu svoju praksu s praksom Ustavnog suda. Kako uopće ocjenjujete trenutno funkcioniranje Ustavnog suda? Imali smo prije posljednjeg kruga izbora imali smo situaciju sa redovitim izdvojenim mišljenjima 3 sudaca koji su se na više načina žalili na postupke većine. Sada nakon zadnjeg ciklusa gotovo pa da je postalo uobičajeno očekivati odluke 7-6. Da, to je problem zapravo same procedure izbora sudaca Ustavnog suda i to ne bih rekao procedure kako je regulirana, nego kako je primijenjena u praksi. Znači mi imamo 2/3 većinu izbora sudaca Ustavnog suda i to bi trebale biti osobe o kojima su suglasne jedna i druga od ovih najvećih političkih stranaka. Odnosno opozicija i opozicija i vlast, dakle da su to osobe koje bi trebale ići na Ustavni sud. Međutim, ono što se zapravo događa je da svaki ima svoj tim ljudi koji su stranački bliski, recimo to tako, i onda oni pregovaraju oko toga, mi ćemo glasati za vaše, ako vi glasate za naše. To nije po slovu Ustava tako i to je problem, i da ne govorim da je problem i tih navodno lojalnih sudaca koji su u prošlim mandatima prešli na drugu stranu, imali smo i toga. Tako da je to ostalo na kraju na tih 3 koji su bili opozicijski, a sada imamo 7-6 i to vidimo baš na odlukama, tu podijeljenost na odlukama koje ne bi trebali imati baš nikakav stranački preference ili recimo čak svjetonazorski, jer je u redu da jedna strana predlaže, ako je to desna politička stranka, da predlaže osobe koje su možda ideološki više desno, a ako je neka lijeva stranka da će predlagati osobe koje su ideološki lijevo, ali to ne znači da oni moraju biti stranački poslušnici. A mi smo vidjeli na jednoj neutralnoj temi oko pitanja zaokruživanja listića, gdje su se točno 7-6 podijelili, gdje uopće nije bilo pitanje ideološkog nekog stava, nego je pitanje više grafološko, da tako kažem, i koje je dovelo do toga, do te podjele. Ja ću samo podsjetiti samo gledatelji, bilo je riječ o glasačkom listiću koji je, s obzirom na raspodjelu glasova u Zadru, dovodio u pitanje većinu u gradskom vijeću
HDZ-u. Na kraju je pronađen još jedan... Da, još jedan nevažeći listić je također naknadno pronađen, pa su se stvari svejedno rasplele onako kako možda vladajuća stranka nije priželjkivala. Ali imali smo i situaciju u Varaždinskoj županiji, imamo i otvoreno pitanje u Vukovaru, ali u Varaždinskoj županiji gdje s jedne strane imamo šestero dakle, sudaca koji smatraju da problem postoji, uključujući suca Abramovića, koji navodi u izdvojenom mišljenju argumente zbog kojih smatra da postoji osnovana sumnja u kupovinu glasova. Konkretno, recimo, riječ je o glasačkom mjestu gdje u prvom krugu kandidat vladajuće stranke ne dobije niti jedan glas, a u drugom krugu dobije sve glasove. Usprkos tome 7 sudaca zaključi da sve treba ostaviti ovako kako je. Da, to je sad, mislim, to je činjenica da će očekivano da se to dogodilo, zato što je opet to bilo nekako stranačko pitanje, da tako kažem, pred Ustavnim sudom, o tome ko će imati vlast u ovoj županiji, ovoj Varaždinskoj. I sada je tu, znači pitanje je više čak bilo činjenične prirode, to da je se isti ljudi glasali u jednom trenutku za jedne, onda u drugo potpuno suprotno. Odnosno da postoji sumnja da se to dogodilo, osnovana. Da, mislim tu se radi o romskoj manjini koji su inače, za koje postoje insinuacije da su inače na izborima podložni utjecaju i to je jedan problem koji bi trebalo inače riješiti, znači vezano za njih i bolje, opreznije, da tako kažem, pratiti njihove. A sad Ustavni sud, što tu može, mislim, svakako ako postoje indiciji da je došlo do kupovine glasova, to je u redu da se kaže, ali da li on može, on nije sud sad nekakve prve instance koje bi trebao utvrđivati odgovornosti i u tom smislu. Jel? Kako biste vi generalno onda riješili ili kako mislite da se može riješiti taj problem ustavnih sudaca koji su na kraju stranački lojalni? Mislim da ste taj izraz upotrijebili. Pa da, znači trebalo bi zapravo primjenjivati Ustav. Znači ono što sam rekao da imamo da stranke koje će odlučivati o izboru da naprave popise kandidata koji su se naravno javili i da onda vide gdje se ti popisi preklapaju. Jedan širi popis, a ne da imaju svako svoj i tu onda i nema preklapanja. Znači ako biraju one koji su lojalni, osim ako je neko baš lojalan jednoj i drugoj strani. Imali smo i tih situacija da je neko član dvije političke stranke, ali uglavnom stvar je u tome da treba promijeniti tu proceduru izbora, mislim u praksi. Na neki način i građani bi trebali više pratiti to. Treba osvijestiti građane da se radi o četvrtoj grani vlasti, zapravo da je Ustavni sud ima i veću moć od čak predsjednika Republike. Recimo, izbor predsjednika je vrlo praćen za razliku od izbora ustavnih sudaca. Predsjednik Republike naravno ima veće ovlasti u ratnom stanju i tako dalje, ali inače Ustavni sud odlučuje o pojedinačnim pravima građana i o cijelom funkcioniranju, nadzire dakle zapravo sve tri grane vlasti i u tom smislu on doista ima veću moć i to ga bi građani trebali biti svjesni i više pratiti to i onda i mediji posljedično, jer ako će i građani više pratiti i mediji trebaju više to pratiti ili i možda onda mediji prvi. Da, mediji to reći da je to važna tema, to je nešto što trebamo, mi smo još uvijek relativno mislim, nismo više tako nova demokracija, ali postoji Ustavni sud i u Jugoslaviji koji nije imao nikakvu funkciju i možda je taj razlog da ljudi još uvijek ne percipiraju dovoljno zapravo važnost Ustavnog suda i pa izbora ustavnih sudaca, jer kad bi građani rekli ne želimo stranačke suce, želimo suce koji su neovisni, koji će davati pravdu zapravo i onda ćemo imati i kvalitetnije te odluke. Mogu li se neke druge stvari promijeniti? Je li borba za drugi mandat također nešto što utječe na neovisnost sudaca? Da, svakako. Ja sam i bio kandidat za Ustavni sud u ovom posljednjem, prošlom zapravo natječaju i tu jedno pitanja koje sam komentirao, odgovarao pred saborskim odborom je što bi baš promijenio i ja bih zapravo tu usvojio njemački model gdje bismo predvidjeli 12 godina mandata za suce Ustavnog suda i to je to. Znači nema produženja
jer tada se pojedini ustavni suci ne bi nadali produženju mandata pa da usklađuju svoje odluke, svoje glasanje sa nekakvim stranačkim možda željama, nego će onda doista vjerojatnije, znači ni to ne jamči, ali je vjerojatnije da će odlučivati po svom nahođenju jer onda neće zapravo očekivati novi mandat jer znaju da je zapravo stvar gotova. Naravno, to isto ne znači da će sve riješiti. Kažem, treba više raditi na toj političkoj kulturi i svijesti o tome što su ustavni suci. Znači, za početak svijest kod građana i glasača, pa onda svijest političara da će građani o njima odlučivati i na temelju toga kako se postavili prema ovoj priči, pa onda zbilja oni oko kojih postoji konsenzus i na kraju jedan mandat, a sve skupa kako bismo dobili jedan zbilja vrhunski ustavni sud. Kako ste vi osobno doživjeli ovaj proces kandidature i razmišljate li možda još jednom pokušati? Ne, sad u ovom recimo se sigurno natječaju neću javljati. Meni je to bilo jedno zanimljivo iskustvo. Ja nisam imao nekakva pretjerana tu očekivanja, bio sam jedan od mlađih kandidata. Međutim, ono što recimo i razlog zašto sam se ipak javio je bilo nekakvo obećanje, barem dijela saborskih zastupnika, da će to biti, da će oni izabrati najbolje, da neće biti trgovine i tako dalje. Međutim, to se ipak na kraju nije dogodilo. Nešto je procedura bila bolja u smislu da nisu izabirali ustavne suce koji su sjedili u saborskim klupama, što se ranije događalo, znači direktno iz saborskih klupa na Ustavni sud. Ali ipak je to moglo biti bolje u tim pregovorima, da ono što su govorili da neće uzeti suce sa repovima i tako dalje, neki od njih su se ipak provukli, nažalost, zato što su glasali, vi glasate za naše, mi za vaše, i onda su ušli ljudi na kojima su očito neki inzistirali i to nije dobro. Znači, to narušava ugled Ustavnog suda, narušava kvalitetu odluka i to je jedan od velikih problema da su odluke Ustavnog suda jako loše obrazložene u velikom broju ovih ključnih odluka, da tako kažem, jer ove odluke koje se tiču građana najčešće ne pišu sami suci, nego imaju savjetnike i tako dalje, ali ovaj dio gdje oni donose neke važne odluke su dosta loše obrazložene i vidimo, recimo, izdvojena mišljenja su često kvalitetnije napisana od samih odluka, koji je više zapravo sudaca kao mozgalo, to je ipak većina. Imali smo sad i situaciju gdje je bila utrka o izdvojenim mišljenjima, pa smo onda imali i čini mi se relativno neobičnu situaciju gdje su izdvojena mišljenja htjeli napisati i svi oni suci koji su glasali za odluku, odnosno bili dio većine. Da, oni podupiruća mišljenja. Da, ali kao da su i oni bili svjesni možda da ova odluka neće zvučati dovoljno argumentirano. Pa da, mislim, naravno svako ima pravo na svoj stav. Bilo bi dobro da su odluke ipak zbog njihove snage, da se suci dogovore, pa možda nađu i neko kompromisno rješenje nekad, da nije to da nije to baš toliko očigledno stranački određeno, dakle da nađu neki srednji put možda. To je po meni, recimo, ipak nekako umijeće i ljudi koji sjede u Ustavnom sudu. Nije to samo stručnost, iako bi stručnost je ključni kriterij, ali oni koji sjede bi trebali isto moći nekako se dogovoriti, odlučuju kao kolektiva, ne kao pojedinci. Postoji ideja, očito, o njoj se javno govori, oporbe, da to preglasavanje barem na neko vrijeme spriječi time što će odbiti izabrati u ovom ciklusu koji je upravo krenuo neparan broj sudaca, odnosno kažu ili neće izabrati nijednoga ili će izabrati samo 2 suca, što znači da bi onda sud imao podjednak broj kandidata koji su dobili prioritetno podršku oporbe i vlasti. Je li to po vama dobar alat kojim bi eventualno se moglo spriječiti to preglasavanje na sudu? Pa ovako, znači sad se dakle biraju 3 suca i očekivanje je da će vladajući izabrati 2, opozicija 1, jer je to navodno bio neki dogovor ranije.
To je razlog koji će demotivirati jako veliki broj ljudi da se uopće javlja jer znaju da nemaju nikakve šanse zapravo ako nisu već u nekom dogovoru, da tako kažem. I tu će oni imati problema zapravo sa kadroviranjem, a osim toga problem je taj da će im se općenito sve manje na te neke pozive javljati. To se već vidi na pozivima za Vrhovni sud, za predsjednika, odnosno predsjednicu Vrhovnog suda, gdje zapravo prije političkog dogovora, znači nema smisla se uopće javljati, što je loše. Znači to nije uopće ni po slovu Ustava i zakona koji je konkretizirao ustavnu odredbu vezano za taj javni poziv, gdje bi to trebala biti jedna transparentnija procedura. Moje očekivanje je da će se dogoditi vrlo vjerojatno upravo da će se ta dva poziva, zapravo odluka od njih o izboru tih sudaca spojiti. Znači suci Ustavnog suda, ovo troje i predsjednik ili predsjednica Vrhovnog suda, da će onda vrlo vjerojatno vladajuća većina predložiti dva suca Ustavnog suda, da će opozicija jednog predložiti i predsjednika Vrhovnog suda i da će se oni tako uspjeti dogovoriti da neće doći do neke ustavne, mislim, ne bila ustavna kriza, ali bi bilo problema u donošenju odluka jer niko onda ne bi imao većinu, ako ovo troje. Mislite da je to manje loše rješenje od toga da oporba odluči bojkotirati izbor ova 3 nova ustavna suca? Pa to je teško reći. Što je manje loše ili što je više loše? Da, to je teško reći jer Ustavni sud naravno ne rješava samo ova pitanja koje se tiču nadzora vlasti, nego oni, izvršne i zakonodavne vlasti, nego se i izbora, nego se tiče i zapravo pojedinačnih zahtjeva ustavnih tužbi građana. I nije dobro imati krnji, da tako kažem, Ustavni sud zato što ima puno predmeta, neki 5 do 6 tisuća godišnje, koje treba riješiti. I sad kad vi imate krnji sastav, onda je to puno teže zapravo organizirati. Dobro je imati kompletni Ustavni sud. Bilo bi dobro da ovo troje ipak budu nezavisni, jer onda niko neće imati prevagu i onda će sad biti pitanje kako bi to troje odlučili. Tako da moje Je li moguće da političari nađu barem jednog tog 13. kojem će svi dati svoj glas uvjereni da neće biti lojalan krivoj strani u nekom predmetu koji se nađe? Mislim, teoretski moguće ako će se takav javiti, jer kažem, problem je taj kad ljudi vide kako izgleda procedura, kako izgleda glasanje nakon što su ovih 10 izabrani, nemaju nekih očekivanja da će ovaj izbor sada biti neki gdje će oni izabrati najbolje kandidate, a koji nemaju stranačkih nekakvih, nisu vezani lojalno stranci. Dio odgovornosti za situaciju svakako je na politici, ali čini mi se dio odgovornosti na samim sucima. O problemima u funkcioniranju dosta smo saznali upravo iz tih izdvojenih mišljenja. Jedan od problema koji manjina sudaca predbacuje većini jest da nema stvarne ravnopravne rasprave i izmjene mišljenja na sjednicama, već da se de facto odluke pripremaju na predsjednicama koje se formalno nazivaju stručnim sastancima u nekim konzultacijama i da ih se onda zapravo dovodi pred svršen čin. Da, to je jedan od problema, kao i pitanje dodjele predmeta gdje smo vidjeli da uvijek istom sucu u nekim situacijama bude dodijeljen predmet koji bi trebao biti, za izvjestitelja govorim, koji bi trebao biti slučajan, jer izvjestitelj zapravo piše odluku, priprema nacrt odluke i onda su ostali na neki način pod utjecajem kako je on zapravo izreferirao predmet, jel? Ali to da vezano za samu diskusiju, jedno rješenje je svakako da se koristi više ta javnost, znači da se održavaju javna ročišta kada postoji naravno interes javnosti da se o nekim pitanjima odlučuje i onda ćemo imati jedan transparentniji postupak i zapravo tu neće moći recimo predsjednik skratiti raspravu ako želi završiti, ako želi progurati neku odluku s manje rasprave, jer će onda javnost gledati da tu nešto ima. Jel? Znači, Osim toga, čini mi se da bi to i imalo onda i veću težinu, možda također pridonijelo kvaliteti rada, jer ustavni suci ne istupaju u javnosti
i vrlo često se onda njihova argumentacija koja nije ušla u konačnu odluku nalazi samo s tim izdvojenim mišljenjima. Pitanje je koliko do javnosti, do građana i glasača dopiru ta izdvojena mišljenja. Živimo ritmom kojim živimo, javno izgovorena riječ na nekoj sjednici čini mi se da bi imala puno veću težinu u javnosti. Je, svakako. Znači, kad bi oni prenijeli znači, stavove recimo manjine o nekom pravnom pitanju, mediji bi možda vidjeli da su tu možda nekad kvalitetnije obrazloženi stavovi i onda bi to bilo sigurno više bolje, vidljivije, jer kažem upravo i radi problema da smo vidjeli u prošlom mandatu da je upravo ovo troje nerijetko kvalitetnije obrazložilo svoje odluke, ali onda su to bile i duže odluke koje je trebalo čitati, koju javnost često ne bi razumjela zapravo zbog vrlo složenih nekih pravnih koncepata i pitanja ustavnog prava koje nadilaze sigurno obrazovanje prosječnog građana. Ili vrijeme koje su građani i vrijeme koje bi mogli izdvojiti da čitaju sad 15-20 stranica nekog izdvojenog mišljenja. Spomenuli ste da postoje primjeri gdje Ustavni sud, i o njima smo razgovarali, postupio ispravno, snažno i hrabro. Međutim, postoje li i primjeri za koje smatrate da nam trebaju biti upozorenje gdje je Ustavni sud postupio krivo ili problematično? Da, jedna od motivacija zašto sam se isto javio bio na Ustavni sud je da se ne bi dogodilo ono što se dogodilo još 2015. kada je u predmetu Hypo Ustavni sud odbio zapravo primijeniti ustavnu odredbu i rekao je da, iako Ustav kaže da ne zastarijevaju kaznena djela ratnog profiterstva i privatizacije, je ipak rekao da je sud trebao ispitati pitanje zastare u tom predmetu. Izričito je dakle protivno ustavnoj odredbi. Ja moram reći da sam ja bio i član radne skupine za taj provedbeni zakon o nezastarijevanju ratnog profiterstva iz pretvorbe i privatizacije i to me tada šokiralo. Znači jer mi smo, kad smo bili u radnoj skupini, mi smo znali da, mislim, cijela ta ideja, to je bila Josipovićeva ideja, da ona bi mogla dijelom pasti u Strasbourgu, znači na Europskom sudu za ljudska prava, ali mi smo bili sigurni da Ustavni sud tu nema šta raditi. Znači, ustavna odredba mu je jasna, on ju mora primijeniti. I ovdje se Ustavni sud zapravo uzdigao iznad Ustava, ja sam to i nazvao svojevrsnim državnim udarom, jer on je išao kontra Sabora koji je donio tu ustavnu odredbu, kontra i vladajućih i opozicije i građana koji su odabrali. Josipović je dobio izbore baš na toj priči oko zapravo vraćanja pravde za pretvorbu i privatizaciju. Za to su glasali i HDZ-ovi, kažem i SDP-ovi zastupnici, i onda je Ustavni sud odlučio izvan svega toga. Bilo je insinuacija o korupciji, ne znam ni ja, jer to nikada nije razjašnjeno zašto je se to dogodilo. I to je bila motivacija da se tako nešto nikada više ne ponovi, da trebaju se ljudi javljati, mislim, koji barem vjeruju da ima nekakav integritet, da se takve stvari ne bi trebale događati. A što se tiče posljednjeg mandata, ono što je, ja se primarno bavim kaznenim pravom, ono što je bilo meni posebno problematično je da Ustavni sud nije zapravo problematizirao to osnivanje Visokog kaznenog suda, da je prihvatio i pored toga što su 4 katedre s 4 pravnog fakulteta problematizirali s ustavnog stanovišta zapravo taj uvođenje Visokog kaznenog suda, jer zapravo on je oduzeo Vrhovnom sudu zadatak da ujednačava sudsku praksu, jer dosta sad predmeta ni ne dopire do ovih kaznenih do Vrhovnog suda. Kazneni predmeti su ipak najozbiljniji predmeti u kojima bi uvijek Vrhovni sud trebao imati mogućnost nešto reći. A ono na kraju zapravo i samog mandata ustavnih sudaca smo imali to produženje mandata tim nekakvim izvješćem sa sjednice kako su to oni napravili. To je isto krajnje problematično, znači da oni zbog bojazni da Sabor neće donijeti odluku na vrijeme o izboru novih ustavnih sudaca, da su si
produžili zapravo mandat mimo ustavne odredbe koja je rekla samo 6 mjeseci je moguće. To je, znači to opet imate izričitu odredbu Ustava da kaže 6 mjeseci i to je to. I pozivali su se na neke odluke Venecijanske komisije koja je govorila o Bosni i Hercegovini koja nema takvu odredbu da što kada istekne mandat, a mi imamo. Dakle, to je, kažem, vrlo problematično. I takve stvari baš da kada bismo imali bolji izbor, kvalitetu izbora ustavnih sudaca, onda se to, nadam se, ne bi događalo. Profesore Maševelski, puno hvala na vašem vremenu. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji. Budite i dalje uz nas. Pozivam vas da se i pretplatite na naš YouTube kanal i na naš profil na Spotify. Na taj način nećete propustiti nijednu od budućih epizoda.